Ja sam Bruna Vratinović i 2012. godine na sjednici Dječjeg gradskog vijeća izabrana sam za dječju gradonačelnicu grada Dubrovnika. Ove godine istekao moj mandat zbog polaska u srednju školu. Ja sam Vega Haklička, nova dječja gradonačelnica. Izabrana sam znači ove godine u 10. do 17. mjesecu za dječju gradonačelnicu. U mojem jednogodišnjem mandatu ja sam održala dvije sjednice. Jedna sjednica je bila u 10. mjesecu kada smo birali novu gradonačelnicu gdje je Vega izabrana. Moj glavni cilj u mom mandatu bio je da dijete ima pravo glasa, da se izrazi i da reče što je njemu potrebno, to je što je mladima potrebno u gradu. Najpotrebnije je neko mjesto gdje bi mi, baš mlađi, mogli izlaziti, to jest mi, tinejdžeri. Pa izlazimo u grad i idemo na piće i eto. Ali htjeli bi neki prostor gdje bi baš mi, mlađi, prvi, drugi, treći, srednje, mogli izlaziti i družiti se. U 10. mjesecu, kada je Vega izabrana za gradonačelnicu, iznijeli smo svoj program rada za 2013-2014. godinu i ono što smo radili prošle godine, sve radionice i prikazali smo to slikovno. Program to je za iduću godinu, ono što će se održavati i one radionice koje će biti, svi sastanci, sjednice. Početkom 10. mjeseca smo razgovarali sa pročelnikom Mihom Katičićem i gradonačelnikom Andro Vlahušićem o onome što je nama djeci potrebno. Iznijeli smo svoja mišljenja i njemu se to svidjelo i nadamo se da će nešto od toga stvarno i dobiti. Tražili smo neka poboljšanja u gimnaziji Dubrovnik i osnovnoj školi Marin Držić, Marin Getaldić i osnovnoj školi Lapad i Mokošica i ostalim školama što je potrebno i što nam fali. I za taj centar za mlade gdje bi se mi sastajali i to je to što smo tražili. Pa tražili smo osvjetljenja na igralištima, tražili smo da se poboljša most u gimnaziji Dubrovnik s kojega idemo na tjelesni. Tražili smo, to je to. Pa dječje gradsko vijeće, znači škole delegiraju otprilike 6-7 učenika iz svake škole u dječje gradsko vijeće Dubrovnik. Nas bi tamo trebalo biti oko 60-ak, tako nešto, ali većinom djeca na to ne dolaze. To je još jedan naš veliki problem, što trebamo privući djecu iz škole da u biti dolaze. Ja sam ove godine u 10. mjesecu izabrana znači za dječju gradonačelnicu. Ja sam sad nova u tome, iako sam prije dvije godine bila dječja dogradonačelnica. Voljela bi da djeca u našem gradu imaju znači općenito bolji položaj, da što bi ona rekla da imamo gdje izlaziti, da se poboljšaju općenito uvjeti u nekim školama. To je stvarno velika stvar za nas djecu, jer mi tamo provodimo, to je početak naše djetinjstvo, ostavimo u osnovnoj i srednjoj školi. I stvarno bi bilo dobro da imamo bolje uvjete. Što bi još rekla? Pa to je naša dobra volja, jer prije nego što zapravo naša škola prvo pita hoćemo li mi ići tamo i oni koji pristanu naravno, pošalju nas da dođemo u dječje gradsko vijeće. Zatim,
kad se biramo na izborima, znači ko će biti dječji gradonačelnik, ko će biti njegovi zamjenici, normalno kad nas kandidiraju, nas prvo pitaju želimo li to i ono, jesmo li voljni ići i hoćemo li pristati. Eto, ja sam pristala i ne znam, meni je super. Mislim da će mi to biti jedno dobro iskustvo u životu. Pa evo, pošto sam ja u tom dječjem vijeću već 3 godine, tako nešto, 2-3 godine, mislim da su se neke stvari poboljšale, da su nešto što smo mi tražili da nam se ispunilo, na primjer skate park i takve stvari, da jednostavno sve ide najbolje, samo se treba baš malo potruditi da neke stvari koje nam nisu baš sad povolje, da se to isto ispuni. Ja sebe vidim samo kao predstavnicu ostale djece, da jer ono što meni reču da ne valja, ja to trebam prenijeti i da pokušamo napraviti nešto u vezi toga da se taj problem riješi. Ne znam što bi još rekla. Ja to baš doživljala tako kao da sam predstavnica djece, da sam u biti njihov glas i da se trebam potruditi saslušati što mi drugi reču da ne valja i da ja to prenesem, da pokušavam znači to riješiti, taj problem. Ne vidiš ti ko neki lider koji sama ima svoje vizije i stvari? Pa, ne vidim se baš tako. Ja sam jako zadovoljna što sam bila gradonačelnica i to mi je velika čast. I jako mi je žao što sam se ove godine morala oprostiti od toga. Jer stvarno mi je to priraslo srcu i stvarno je bilo jako lijepo da ja mogu zastupati djecu i govoriti što njima nedostaje, što im je potrebno u ovome gradu i da se djeca imaju pravo izraziti. I vjerujem da se nešto i možda izmijenilo, da je postalo bolje, da su neke škole dobile što su tražile, dobili smo i skate park. Mislim da se stvarno nešto i poboljšalo i da smo dobili ono što smo tražili. Gradonačelnik bi trebao iznijeti svoje mišljenje i zastupati djecu i ono što djeci treba. I on bi trebao biti spreman reći, a ne šutjeti, zapravo. To je sve. Oni bi trebali biti spremni poslušati djecu i ostvariti ono što stvarno djeci je potrebno. Oni bi trebali u osnovi saslušati djecu, a ne samo što traže odrasli od njih, nego i djeci. Zašto je važno je slušati djecu jer smo i mi smo građani ovoga grada i mi imamo pravo reći što nama nedostaje, a ne samo da odrasli odlučuju ono što žele, nego da i djeca se izraze i oni u biti reču što je njima potrebno. Znači, još kad ta demokracija u biti funkcionira i to je tako, ali se nekad malo više moramo potruditi da bi u biti dobili ono što je pravedno i što mi zaslužujemo. Tu nekad ima malo dilema, ali u biti se riješi na ispadne, ono, na dobar način na kraju. Pa ja mislim da kod mene u školi u Mokošici da ima vrlo malo nasilja među djecom, da je to ono, na minimalno, doslovno. Barem ja, kao ja, ne znam za takve probleme. Što se tiče nasilja na internetu, toga svakako znam da ima i mislim da je to jako loše jer djeci pada samopouzdanje i nekako se izoliraju se. I nije u redu kada jedna skupina ljudi napadne nekoga, ali većinom bez ikakvog razloga, jer to, mislim, to je jako loše, ali danas se takve stvari događaju. Pogotovo među djecom osnovnim i srednjim školama, jako puno. Mislim,
opravdano je da je neko nešto loše učinio, ali mislim da kad je neko nešto loše učinio da mu to moraš lijepo izravno reći i objasniti da to i to nije u redu i da se ne može tako, a ne da pokreneš skupinu ljudi koji će toga nekoga ismijavati zbog nečega što je napravio. Ali mislim, to se događa. I ne znam na koji način bi to mogli spriječiti drugačije nego da se razgovara s djecom i da im se pokuša objasniti da tako stvari ne idu, da to nije u redu prema drugima bez obzira kako oni loši bili. Ili što se često događa to da djeca koja nisu nešto napravila pa da ih izmijavaju zbog nečega što stvarno nije u redu i nije njihova krivica. Nasilje, mislim, mi na dječjem vijeću pričamo o svim dječjim problemima, tako i o tom nasilju među djecom, nasilju nad djecom na internetu, općenito nasilju nad djecom. Radimo različite radionice, razgovaramo o tome i ne znam, pokušavamo raditi neke projekte koji će nam možda pomoći da se to smanji, da jednostavno da djeca budu sretnije i da imaju bolji položaj ono u društvu općenito. Pa radionice, općenito radimo radionice koje se tiču naravno djece, koje se tiču općenito položaja djece u društvu, položaja djece na internetu, to o nasilju. Kako se neki odrasli odnose prema djeci i takve stvari većinom. Za koga su to radionice? Za djece, za roditelje? Za općenito mi djeca radimo te radionice. Kroz te radionice znači svak može iskazati svoje mišljenje i to, i ono, svakoga se treba saslušati i jao. Pa eto, ja se nadam da ću uspjeti napraviti nešto, znači da će se nešto dogoditi, da nećemo biti samo kod neke figurice koje tu stoje i nisu za ništa, nego da ćemo stvarno nešto napraviti da djeci općenito bude bolje. Znači, moja izjava za kraj. Preporučujem djeci da ukoliko žele da se nešto uradi za njih općenito u gradu, da se uključu u dječje vijeće i da reći iznesu svoje mišljenje, jer ako ne rade ništa i ako se samo žele, normalno da se ništa neće napraviti, nego se treba pokrenuti, napraviti nešto i onda će... I onda će, što ćem da vidim. Da. I onda... Općenito će djeci biti bolje ako se svi skupo uključimo i napravimo nešto za nas. Nadam se da će djeca uvijek biti spremna iznijeti ono što im je potrebno u gradu i da će se više uključivati u te naše radionice, da će polaziti na njih i svima iz dječjeg gradskog vijeća da više idu na te sjednice. Drago mi je što sam mogla biti gradonačelnica i nadam se da će se sve njima dati nešto promijeniti. Da će nam biti bolji položaj u gradu, nama djeci.